kad vam direktno iz Crikvenice u studio kanala Red dođu dvije zamjenice gradonačelnika i još su žene naravno i pričaju o turizmu. Znate da je sjajnih 12, 17, 16, 15 minuta pred nama. Stoga pozdravljam Ivonu Matušić, dobar vam dan. Dobar dan. I Silviju Crnić, dobar dan i vama. Dobar dan. Pričamo o turizmu, to je sjajan znak, 130 godina crikveničkog turizma, vi ste pripremili 130 sretnih priča, ako se ne varam. Je, ove godine Crikvenica, kao što ste spomenuli, slavi 130. obljetnicu turizma. Pripremili smo čitav niz različitih događanja tijekom cijele godine. Središnja proslava bit će sredinom lipnja, a jedna od posebnih priča, humanitarna priča na koju smo posebno ponosni, je i 130 godina za 130 sretnih priča. Kako je došlo uopće na ideju da se to pokrene i što obuhvaća tih 130 godina od 130 sretnih priča? Evo, posljednjih nekoliko godina turizam u Crikvenici bilježi niz rekorda. Svake godine obaramo rekorde i po broju dolazaka, noćenja, povećavaju se smještajni kapaciteti, diže se kvaliteta i nekako smo htjeli ne izgubiti se u svemu tome. Htjeli smo pokazati da iako nas često povede želja za što većom zaradom, što većim brojkama, da ipak smo ostali nekako socijalno osviješteni. Stoga se rodila ideja da ove godine ugostimo 130 obitelji iz onih županija iz područja cijele Hrvatske koje nisu na moru i određeni broj obitelji iz susjedne Bosne i Hercegovine. Kako će to funkcionirati u praksi? Dakle, vjerujem, već je prošlo neko vrijeme dok su te, nazovimo ih, prijave otvorene. Kako ćete iskomunicirati s tim obiteljima? Jedan zahtjevan posao pred vama, sigurno. Je, očekuje nas uistinu veliki izazov. U prvoj fazi prikupljamo interes naših privatnih iznimljivača, hoteljera, ali i svih ljudi dobrog srca koji su voljni otvoriti svoje domove i ugostiti obitelji. U idućoj fazi tražit ćemo partnere u županijama. Dakle, već smo i kontaktirali pojedine županije koje će onda putem svojih institucija, udruga detektirati zapravo koje su to potrebite obitelji koje bi nam došle na odmor. Dakle, vjerujem da će onda te obitelji, odnosno te županije snositi dio troškova, jer vjerujem da nekome iz Vukovara neće biti jednostavno platiti trošak prijevoza, auto i svega da dođe u Crikvenicu, pa će se tu uskakati te županije, je tako? Pa vjerujemo da će ova priča prerast granice Crikvenice i postati puno, puno veća nacionalnih razmjera, tako da očekujemo veći broj partnera u cijelom projektu. Turistička sezona je evo već počela sa tim Uskrsom. Kako trenutne su naznake, jel idemo po onim rekordima opet kako smo i krenuli ovih prethodnih godina? Prema onome kakav je booking za sada, očekujemo da će ova godina biti rekordna. Koliko vam se do sada obitelj javilo, odnosno privatnih iznajmljivača, vila, da li se hotel koji uključio u cijelu priču, do kad su te prijave, se može neko javiti vama, gdje se javiti? Ovako, kako ste iskomunicirali to sa privatnim iznajmljivačima? I putem medija, putem naše liste podataka koju imaju u turističkoj zajednici, pokušavamo animirati što veći broj subjekata. Za sada imamo 30 prijava. Prijave su još otvorene tijekom čitavog idućeg tjedna, tako da vjerujemo da ćemo doseći željenu brojku od 130. Super, ne stajete tu naravno u toj jednoj godini, obljetničkoj godini, idete i dalje sa tim nekim beneficijama prema onim ljudima koji žele raditi cijelu godinu, njegovati cjelogodišnji turizam u Crikvenici, pa krenuli ste u tom smjeru kojem? Tako je, evo od ove godine uvodimo jednu novinu, jedan vrlo značajan popust, značajnu olakšicu za sve one koji rade 8 mjeseci ili duže na području grada Crikvenice, govorimo o ugostiteljskim objektima. Takvim ugostiteljstvom odobravamo čak 40% popusta na cijenu zakupa javnih površina, te se nadamo da ćemo ih u stvari na taj način dodatno motivirati da rade čim duže, da tu sezonu produžimo na period veći od ona 3 mjeseca kada su zaista svi u funkciji, kada svi rade. Interes je se već sada pokazao, vjerojatno za ono čim ide neka vijest, odmah se to pokruži po cijeloj Crikvenici. Kakav odaziv očekujete? Hoće li se produžiti ta sezonalnost? Mi se zaista nadamo da hoće. 40% nije malo. Komentari za sada su zaista pozitivni. Uz tih 40% odobravamo i dodatnih 5% za sve oni koji se uključe u 3 manifestacije u organizaciji grada ili turističke zajednice. Tako da vjerujemo da će i to na neki način biti dodatan motiv svima da što kvalitetnije sudjeluju u čitavom, ajmo reći, razvoju turizma u gradu Crikvenici. Ovakvom odlukom u stvari želimo ići u nekom smjeru razvoja kvalitete, profiliranja. A ne kvantitet. Tako
Tako je. O tome tako ćemo je. Malo poslije, ovo vjerujem da znate na šta ciljama. Kako se prijaviti, kome se obratiti, što je potrebno ispuniti? Znači, o zakupu javne površine za korištenje, za terase, potrebno je sklopiti ugovor. To je nešto što nije novina, što se radi svake godine u razdoblju od 1.5. do 30.4. traje taj ugovor, znači sada je taman dolazi vrijeme sklapanja ugovora i tada se oni koji ostvaruju popust, oni koji su radili 8 mjeseci ili duže, u stvari uz nekakve priložene dokaze, prvenstveno se to radi o nekakvim papirima koji se ovako onako predaju poreznoj upravi, može ostvariti tih značajnih 40% popusta na cijenu zakupa terase. Uh-huh. Evo sad ćemo preći na ovu treću temu pa ćemo ih onda sve malo i razraditi. Toliko govorimo o tom sezonskom poslu, imamo li sezonskog, dovoljnog broja sezonskih radnika, kažu statistike da nemamo, ministar kaže da imamo. Vi ćete u tome svakako pomoći na jedan originalan prije svega način. posao.crkvenica.hr i stranica za sve one koji žele što? Pa evo, posljednjih nekoliko godina, kao što ste rekli, sve više se suočavamo s nedostatkom radne snage. Uvidjeli smo da zapravo jedan od razloga je i nemogućnost međusobne komunikacije. Dakle, između tražitelja, tražitelja posla i ugostitelja, odnosno privatnih subjekata koji imaju potrebu za radnicima. Zato smo odlučili ponuditi jednu platformu na kojoj naši i tražitelji posla i poslovni subjekti mogu otvoriti svoj profil, dati što više podataka zapravo o poslu za koje traže radnike i dodatne nekakve uvjete koje zahtijevaju i slično. Isto tako dajemo mogućnost da se i sami radnici što bolje predstave i na takvi način pokušavamo nekako ih povezati. Uh-huh. Ima li već otvorenih tih profila? To je biti nekako kao Facebook za ove koji traže i nude posao, je li tako? Kako to u praksi funkcionira? U biti je stranica na neki način čak vrlo slična, vjerujem da su svi čuli za moj posao HR. Ovo je na neki način inačica toga, samo sezonskog karaktera. Znači, prvenstveno je usmjerena na te sezonske poslove i prvenstveno je usmjerena na grad Crikvenicu, na naša 4 naselja i poslodavce koji funkcioniraju na tom području. Tjedan dana je stranica otprilike vani. Imamo, ja mislim, jedno 15 oglasa, tako da evo, stvar se pomalo zahuktava, a s tim da taj period kada se traže radnici tek na neki način dolazi, pa vjerujemo da će ovaj platforma ima tučinka. Mi se stvarno nekako u svim našim aktivnostima nastojimo čim više razgovarati sa ljudima, pokušati saznati što im treba, što im nedostaje. Tako da smo u biti do ove ideje došli razgovarajući sa poslodavcima koji funkcioniraju na području grada i u biti saznali da im je veliki problem u to ljetno vrijeme naći radnu snagu koja želi raditi. S druge strane su i svi oni mladi ljudi koji traže, prvenstveno mladi ljudi, studenti, srednjoškolci koji traže posao, a nemaju se kome obratiti. Uh-huh. Ovo je na neki način odgovor na taj nedostatak. Evo, možda jedan ovako komentar, bavite se naravno i politikom, u politici jeste. Nedavno sam baš i kod vas smo radili priču i na Rabu i u Crikvenici nema niti jednoga učenika kojeg zanima u budućnosti biti kuhar, što je poražavajuće kompletno za cijeli sustav. Kako to promijeniti, vjerujem i na ovako jedan način gdje će biti osiguran posao, ali kako tu priču promijeniti? Kako je danas konobar i kuhar i svi misle da može biti svatko, ali očito tome nije tako. Naravno da ne može. Evo, ove godine smo naravno tragom svih ovih iskustava koje su imali poslodavci prijašnjih godina uveli još jednu novinu kojom smo nastojali upravo potaknuti mlade ljude da se odlučuju za ona zanimanja koje nedostaju na tržištu rada. Zato smo uveli i stipendije za deficitarna zanimanja. Evo, to je jedan od načina na koji mi kao lokalna samouprava možemo barem pokušati utjecati na mlade ljude. Uh-huh. Ajmo malo sada na one medijske natpise koje su bili nedavno oko zabrane dolazaka autobusa sa masovnim kupačima koji će tamo provesti cijeli dan, pojesti nešto iz nekog hipermarketa, friško gotovo i otići dalje. Vaš odgovor na to je? Evo, prvenstveno bih htjela se osvrnuti da se zapravo ne radi o zabranama. Mi smo uputili na gradsko vijeće koje će sutra zapravo je zakazana sjednica. Uputili smo odluku kojom nastojimo na neki način povećati kontrolu, regulaciju prometa i na taj način olakšati prometovanje, sigurnost povećati u gradu za vrijeme ljetnih mjeseci. Jer evo, prema nekim istraživanjima koji su rađeni u vrijeme ljetnih mjeseci, u onim udarnim vikendima znamo imati više od 80 autobusa istovremeno na području grada, što onda predstavlja jedan veliki pritisak i problem i za jednodnevne turiste i za one koji se odlučuju više vremena provesti na našoj rivijeri. Apsolutno, svi turisti su dobro došli i oni, dakle,
i jednodnevni i oni koji više dana ostaju. Samo ćemo na ovaj način pokušati malo to preregulirati i vršiti veću kontrolu. Koja je vaša vizija crkvenice? Kako će se razvijati u sljedećih, ajmo ovako, 5-10 godina? Što bi željeli jednog dana ako možda odete s ove pozicije negdje drugdje? To sam ostavila za sebe i ponosna sam na to. Evo, može svaka po jedan odgovor ili kako god želite. Pa mislim da nam je prvenstveno zadatak i na neki način to i pokušavamo nekako i komunicirati tu našu želju da Crikvenica postane grad nekako kvalitetnog življenja, grad u kojem ljudi imaju što raditi, u kojem se lijepo živi, u kojem se djeca odgajaju u vrhunskim vrtićima, pohađaju odlične osnovne škole i u kojem se ta okolica ili slobodno vrijeme isto tako kvalitetno može provesti. Turizam je naša osnovna djelatnost i to će sigurno tako biti u budućnosti. Ali ono što i u turizmu želimo je da ta kvaliteta postane stvarno prioritet, da se više toliko ne bavimo brojkama i tim velikim rekordima dolazaka i noćenja, nego jednom kvalitetnom platformom koja će osigurati lijepo življenje u našem gradu. Uh-huh. Evo, prošle godine smo ispitivali razinu kvalitete života naših sugrađana i ankete su pokazale da je većina naših sugrađana vrlo, vrlo zadovoljna ili iznimno zadovoljna kvalitetom života u Crikvenici. To je nekakav pokazatelj da idemo u dobrom smjeru i da sve ono što radimo je na neki način i prepoznato. Tako da je nekakva osnovna ideja i želja da zapravo Crikvenica u svim segmentima napreduje i da postane grad sretnih ljudi. Da postane li već je? Na putu smo da postanemo. Još nam fali nekoliko segmenata, kažem. Ono, upravo to. Šta valja još poboljšati? Evo, na čelu ste grada, odnosno zamjenice ste gradonačelnika. Sigurno kreirate tu jednu politiku sa vašim gradonačelnikom. Svakodnevno razgovarate. Kako u onom najsitnijem detalju promijeniti život jednog vašeg sugrađanina? Uvijek postoji prostor za napredak. Nastojimo u svim našim projektima uključiti apsolutno sva područja. Tako da, primjerice sad, ako se provozite kroz Crikvenicu, vidjet ćete da istovremeno uređujemo novo groblje, podižemo energetsku učinkovitost vrtića, gradimo novu sportsku dvoranu, uvodimo čitav niz novih mjera od pronatalitetnih do socijalnih o kojima smo i govorili. Tako da mislim da apsolutno na svim poljima nastojimo što više ulagati i što više omogućiti pomoć našim sugrađanima da što bolje žive i u konačnici budu što sretniji. Turistam koji je došao u Crikvenicu, želim cijeli dan provesti u Crikvenici. Kako ću ga provesti? U koje doba godine? Evo ga, sad na ljeto dolazim. Prvo ćete se malo prošetati po našim ulicama, našim trgovima, popiti kavu na suncu, onda uzeti bicikl i provoziti se do možda jednog sljedećeg naselja, staviti ručnik na plažu i malo uživati u suncu. Kad vam to dosadi, obići našu galeriju, naš muzej, možda otići u knjižnicu koja je također vrlo reprezentativna i lijepa. Sve to može zaokružiti i odlaskom u akvari. Kad ogladnite, imate na izboru čitav niz restorana i na kraju sve začiniti nekakvim koktelom, po mogućnosti nekim autohtonim crikveničkim koktelom. I obavezno selfie staviti na Facebook i tagirati grad Crikvenica. U našem srcu. U našem srcu, da. Tako je. I evo možda za kraj još vi da pozovete i te privatne iznajmljivače, hotelske kuće, sve oni koji imaju i nude smješte da se odazovu i da ovih 130 godina stvarno učinimo kao 130 sretnih priča. Evo, uistinu bila bi nam velika čast i zadovoljstvo i još jednom koristimo priliku da pozovemo svih, ne samo privatne iznajmljivače, možda i one koji imaju prostora, ali se ne bave komercijalno s iznajmljivanjem, također hotelske kuće, ali i sve one ostale subjekte koji žele na bilo koji način uključiti se u akciju. Je li to s nekakvim izletom, s nekakvim dodatnim sadržajem kojim bismo svim tim obiteljima koje dođu pokazali da imamo veliko crikveničko srce. Izvrsno, s tim ćemo i završiti. Hvala vam puno na dolasku u naš studio i neka ovo stvarno završi kao 130 sretnih priča. Hvala lijepo. Hvala. Hvala vama.